Danas smo potpisali ugovor o zajedničkoj organizaciji i provedbi Europskog prvenstva u kajakanu maratonu Metković 2018. godine sa Hrvatskim kajakaškim savezom. Predmet ovog ugovora je sama organizacija prvenstva koje će se održati od 1. srpnja 2018. godine do 8. srpnja 2018. godine. Biće uključeno gotovo 600 natjecatelja, radi se o zaista jednom velikom broju, svi kapaciteti hotelskog sadržaja bit će u Metkoviću potpuno ispunjeni u tom razdoblju, ne samo grada Metkovića, već i čitave doline Neretve. Vrlo je bitno da ovi natjecatelji vide sve blagodati Neretve, te da dođu i sljedećih godina na pripreme. Dakle, radi se o zaista jednom velikom događaju koji grad Metković ne pamti u posljednje vrijeme. Pa evo, u razgovoru sa ljudima iz Metkovića koji su, mi smo prisutni dugo vremena kao kajakaši na pripremama, pa i ove godine već su bili neki naši reprezentativci na ovim pripremama ovdje, dakle u razgovorima i u našim saznanjima i iskustvu sa Neretvom, kvalitetom Neretve i svega ovog što se ovdje događa, mi smo, zahvaljujući našem tajniku, gospodinu Loviću, koji je inače generalni sekretar Europske kajakaške federacije i sjedište Europske kajakaške federacije u Zagrebu u 2001. godine. To nije mala stvar, to je vrlo značajno. Osim toga, mi u Europskoj kajakaškoj federaciji i u Svjetskoj kajakaškoj organizaciji imamo naše ljude. Predsjednik Europske kajakaške federacije, gospodin Albert Woods, on je Englez, ali je veliki naš prijatelj. I sve ono što mi prezentiramo i što želimo, zašto imamo uvijek razloge za to tražimo, on podržava. Dakle, mi smo kandidirali, bez problema je to prošlo, jer vjeruju da imaju iskustvo, da smo dobri organizatori, da sve dobro što smo do sada imali smo obavljali, prema tome su povjerenje imali i dali su nam da ovdje organiziramo. I nadam se da, ponavljam ponovo, da ćemo to napraviti na zadovoljstvo svih.